Rado sam se odazvao kad me je nazvao otac Josip Blažević da govorim o temi masonski korijeni New Age-a. Ko su prethodni moji govornici, onaj grijeh propusta, ko ne bude uzma ovu knjigu, ja kao admiral možda ću na svom izričaju malo to reći. To je dalekozor koje hrvatskom društvu u ovim vremenima obmane itekako potreba. Poželjno ga imati u svakom kući i prolistati. Mi smo čuli kako je Merlin Ferguson, da je to mreža bez vođe, dakle nema vođu, postavlja tezu. Da je to blaga zavjera, da je bez političke doktrine i bez proglasa. Nažalost, sve to ima New Age ili novo doba. Mora se, mudri su ljudi davno rekli, definirati pojmove da bi mogli uopće nečemu raspravljati. Kod nas u Hrvatskoj problem što se pojmovi ne definiraju, niti se znaju, a svi raspravljaju sve. Dakle, definiciju New Age-a autor Blažević kaže i napominje da je to jalav posao, da je to teško definirati. Da je ova dobročudna, naglašavam riječ, dobročudna zavjera, čuli smo da je to herezija. Šira od reforme i dublja od revolucije. Zatim u knjizi stoji da je New Age rasprostranjenost svojih ideja dobije prije svega po našim medijima. Da je to izmjena stanja svijesti, okosnica New Age-a. I da jedina dogma New Age-a da nema dogme. A što o masonima, gdje ispominje, nije to poželjna baš tema, znate. Malo se ljudi uopće isključavaju spomenuti to razgovarati. Spočiva s pravom sa 1717. godini uoči Ivandana 24. lipnja ljetneg solsticija, nije to slučajno, kada su 4 masonske lože osnivaju veliku ložu u Londona, koja će kasnije, 6 godina kasnije, prerasti u veliku ložu Engleske. Zatim, dr. Blažević piše da je neosporna činjenica da su mogli poklonici New Age-a i okulisti bili i jesu masoni. Što više doprinos masona nastanku New Age-a je nesaglediv. Dr. Nikšić je nabrojio, svi su oni masoni. Ona imena. Nekoliko godina samo, da ništa nije slučajno. 1900. godine u Švicarskoj otvoren je prvi europski centar New Age-a pod nazivom Monte Veritas, Gora istine. To je analogno sa starozavjetnom brdu Sinaju na kojem je Mojsije primio 10 zapovjedi. Švicarska je masonska država. Oni su ustanovili i njihovi bankarski sustav da mogli čuvati tamo svoje opljačkane novce diljem svijeta. I zato ona neutralna. 1933. godine, prije pojave Hitlera, u Velikoj Britaniji, časopis New Britain objavio je program ostvarivanja novog svjetskog poretka, koji će to kasnije 2000. ponoviti Bush, predsjednik Američkih država stariji. 1990. dakle uoči rata u Hrvatskoj, kao domestičnih počinje izraženje, otkrivenje, časopis za pitanje novoga doba. A 2000. godine, dolaskom šestorke na vlast, na hrvatskom tržištu se pojavljuje posebno izdanje stele s naslovom Novo doba 2000. Kraj svijeta ili dolazak novog doba. E sada o masonstvu, slobodnim zidarima. Masonske institucije imaju svoje konstitucije, pravila, simbole i obrede. Obredi, inače ima ih 9, ali najpopularniji i najrašireniji je školski obred ustrojen 1801. godine.
Simboli i alegorije su temelj masonstva. Razumijevanje masonerije ne može se ako se ne znaju simboli i alegorije. Po tome se oni prepoznaju. Nije masonstvo bilo kakva organizacija. To je svjetska organizacija. Što oni sami tvrde. Bez obzira na neke razlike u obredima, masonstvo je u biti jedna jedina loža. Ustrojavaju se u lože, orijente ili konvente, svejedno. Masoni su usmjereni prema onoj religiji u kojem se svi ljudi slažu. To vam je New Age. Ateizam je proizišao iz konstitucije velike engleske lože koju je proveo u djelo veliki orijent Francuske, Grand Orient, Francuska revolucija. Masonska je tajna dio masonstva. Onoga dana kada masoni prestanu biti tajnoviti, tog će dana prestati postojati, jer tajna društva nisu zamišljena da koračaju ruku pod ruku s narodom. Tajnost je sredstvo kojima se ta društva upravo žele uroditi prema narodu, prema narodima. To je napisao José María Rodríguez, inače nadbiskup Santiaga i kardinal Čilea između dva rata. Masonstvo često rabi vojne motive i vojne izričaje. Te mnogo govori o ratu protiv netrpeljivosti, zagriženosti i neznanju. Oni su dakle vojska, to je vojska, koja je po stegovu, hijerarhija, piramida, 33 reda, sve vedeće oko na čelu, na vrhu te piramide, 33 Kristove godine, to je alegorija. I naoružan, dakle oni su pod stegom i naoružana protiv neprijatelja. Sad se postavlja pitanje, tko su im neprijatelji? Vrhovno zapovjedništvo udaljeno od svih velikih orijenata i svih velikih loža. Postoji tajno vijeće devetorice. Prema masonskom naučavanju, savršeno stanje prirode jest stanje čovjeka, stanje u kojem taj čovjek pronalazi, održava svoje savršenstvo i blagostanje. Religija i društvo te kraljevi svećenici uništili su to stanje, naučava masonstvo, a ljudima su oduzeli njihovu primitivnu slobodu i jednakost, te uništavaju njegovo bratstvo. Geslo o tome izrekao masona Potvina, koji kaže ovako, citiram ga: svaki je čovjek svoj svećenik i svoj kralj, svoj papa i svoj car. U masonstvu nema obitelji, nego se govori o svjetskoj obitelji. Nema različitih naroda, nego jedinstveni narod. Nema više vjerskih zajednica, nego jedna crkva. Masoni, dakle, ratuju protiv društva i vlasti koja održava zajednicu. Zatim vjerskih zajednica, poglavito i posebno protiv katoličke crkve koja je najčvršći grudobran kršćanskog uvjerenja. Oni polaze od toga da su francuskom revolucijom, oktobarskom revolucijom uništili i protestantizam i pravoslavlje, jedino je još ostao katoličanstvo i Vatikan. I zato je u 60. godina krenulo New Age ili novo doba, vrijeme Akvariusa, vodenjaka. Edward Eckhart piše: iz objašnjenja obreda, kao iz ispovijesti samoga reda masona, s pravom se može zaključiti da je slobodno zidarstvo urota protiv oltara, vlada i prava vlasništva. Dakle, kako bi se uspostavilo društvene i teokratske vladavine širom svijeta. Da bi se to ostvarilo, nužno je uništiti 3 prepreke koje se tome suprotstavljaju, a to su crkva, vlada i vlasništvo. Pogledajte ove procese u svijetu i globalizam je jedan od toga. Može se puno govoriti, ali recimo u masonstvu Bog ili
gledaju nego nema Boga, nego veliki arhitekt svemira, koji mnogi neupućeni izjednačavaju s Bogom. Međutim, ovom prigodom, prijeko je potrebno napomenuti da se od tonu slobodni zidari drže da je zapravo dobar Bog. U masonstva ima i svoje simbolike. Ja neću večeras govoriti o Boazu i Jakimu, dva počela, o masonskom trojstvu trokuta, o slovu G, stvaranju, o suncu kao štovanju prirode, plantećoj zvijezdi simbolom vrhovnoga velikoga meštra, o kvadratu i kompasu pravičnosti i jednakosti, neobrađenom rascijepljenom kamenu, a rascijepljeni kamen je templarski red koji masoni moraju popraviti. Svi se često čuju, pa uporabe riječ crni petak, 13. A niko se neće upitati tko je to nama uvalio, da je mi kršćani i katolici tako se poziva. 13. petak je naime kada je Papa Klement V zajedno u dogovoru sa francuskim kraljem Filipom IV. Lijepim ukinuo templarski red. To je bilo 1312. u petak 13. Jedan će dio otići u Škotsku i zato će nositi škotski obred od kojega su nastali masoni i zato je taj crni petak. Vidite kako mi to olako pristajemo. Inicijacija o svih 33 reda neću govoriti, ali ovom prigodu izdvaja samo 3. Što onaj ko se prima u viši red, jer onaj što je iznad većega reda, onaj zna više od onoga ispod. Dakle, na 7. redu, ko prima se u 7. red masona, novak, on se zavjetuje, slušajte dobro, na rat protiv svih religija i stvarnih vladara. U 19. stupnju izgovaraju se ove riječi: rat protiv križa Isusa Krista, prihvatiti kult Lucifera, vatre i tijela. U 30. stupnju, prema samom vrhu, novaka se tjera da gazi križ, pri čemu se govore ove riječi: zgazi ovu sliku praznovjerja, slomi je. Ako taj novak ne slomi, onda ne može biti član 33. Ali ako je slomi na koju riječi, novak se osvećuje na 3 leša, odnosno 3 slike koje predstavljaju praznovjerje, kralja i papu. Svaka riječ je dalje suvišna. Moć. Stožeri koji zatvaraju krug moći su oružana sila po gledanju masona, gospodarstvo, znanost i kultura. Masoni grade moć da ta 4 stožera oblikuju prema vlastitim shvaćanjima i željama. Danas je vojna moć oličena u NATO, gospodarstvo preuzme oni, znanost oni, jer Nobelovu nagradu rijetko može ko dobiti ako nije mason. Jer je mason sam uspostavio Nobel. I kulturu, oni vladaju danas kulturu. To je moguće učiniti, kako oni kažu, ako se proskribiraju 4 vrijednote. A te 4 vrijednote su učenost, pravednost, molitva i junaštvo. Zar to nije na udaru sada sve? Ideje i planove masona mogu se svesti u poznatu rečenicu Denisa Diderota uoči francuske revolucije. Izveli se masoni, na čelu je bio Montesquieu, Voltaire, Rousseau i svi ostali, koji kaže ovako: svijet neće biti sretan dok posljednji kralj ne bude zadaljen crijevom posljednjeg svećenika. Jeste se ikada upitali kako to da ima ujedinjeno kraljevstvo, Nizozemska kraljevina, Norveška kraljevina, Švedska kraljevina, Danska kraljevina, a nema nijednoga katoličkog pravoslavnog kraljevstva ni carstva, osim Španjolsko, to je neka druga priča. Jeste se ikada upitali? Nova religija. U novoj, idealnoj državi koju ne žele zagraditi, po nacrtu i osmišljenosti masona, sve mora biti novo, pa mora biti i ta religija. U tom kontekstu treba promatrati njihovu zamisao da će u budućnosti biti dopuštene samo jedna religija, i to u obliku svjetske crkve. To vodi masonstvo prema tome. Sotonizam, luciferizam i vještičarstvo bit će, kako piše John Coleman, priznati kao legalni školski predmeti svjetske vlade bez privatnih i crkvenih škola.
nakon pada Berlinskog zida, rezultati ukazuju na ubrzani ostvarenje ovoga plana. Podsjećam vas da je Berlinski zid pao 1989. godine. Podsjećam vas da je Francuska revolucija bila 1789. godine. Da je 100 godina kasnije izgrađen onaj što je danas simbol Pariza, Alfredov toranj, koji je inače sam mason, ono je piramida, drugoba od željeza. A zašto je izgrađena onakva? I da ona postane simbol Pariza, da bude veća od Notre Dame. U tom francuskoj revoluciji, u onom našoj gospi, Notre Dame, skinuta je kip Majke Božije i instalirana gola živa djevojka. U tom francuskoj revoluciji za rep Margareta su vukli Bibliju. U tom francuskoj revoluciji čuli smo što je izgovorio Diderot. To vam je francuska revolucija. A oktobarskoj to bi još stravičnije govorio. I što je danas sa Europom, tom kolijevkom Kristove civilizacije? Ono se uistinu nalazi u izvanrednom stanju ili nadziranom neredu, kako to vole reći sljedbenici masonstva. S jedne strane, ta Europa gubi svoj klasični identitet. S druge, stvara se novi na temelju globalizacije i neodređenog i amorfnog europeizma. Europejci, što je to, ne zna niko ništa. Što to treba biti? Smisao ovog misalnog prevrata je da kršćanstvo, kako su to zamislili masoni, izgubi svoje središnje mjesto u Europi i da se u potpunosti bude zamijenjeno novom religioznošću pod imenom, već ovdje čujemo, novo doba ili nove i to je to. Spajanje raznovrsnih, protuslovnih nadzora, nespojih među sobom, što u biti New Age jest, ima za cilj duhovno osiromašiti Europu i Europljane kako im bio oduzet identitet, to jest po čemu oni jesu, to što jesu, Kristova civilizacija. Umjesto žrtve i nošenja križa, čuli smo, a to je važno ponoviti, čovjeku se bez ikakve potvrde i uporišta nudi ciljevi sreće, zdravlja i blaženstva. To New Age-evski svećenici postižu raznim, opet smo to čuli, psihofizičkim tehnikama promjene svijesti, za razliku od kršćanske duhovnosti, koja svoj glavni cilj ostvaruje sjedinjenjem s Bogom u ljubavi. New Age je dakle ništa drugo nego relativističko shvaćanje religije. Mi živimo danas u dobu relativizma. Pape Benedikt XVI je dobro. Utiranje puta tom religijskom relativizmu, a ona jeste hereza, o čemu je govorio dr. Barišić, teško se može smatrati tek pukom utopijom, eto to tako se pojavilo. Prolaznom modnim trendom, budući da su njegovi korijeni povijesno duboki, a to je Blažević, doktor, lijepo oslikao u ovom enciklopedijskom priručniku, ideološki planovi davno iskovani, a ima i svoje učitelje, nositelje, apostole, proroke, a što je najžalostnije sljedbenik. Ono što je najbitnije u svemu ovome o čemu pričam, je to da New Age ili novo doba ima postati državnom religijom nove globalne svjedržave. Već gotovo 40 godina New Age se tako predstavlja i želi biti ono što je u ustavotvornoj početnici masona zapisano još daleke 1723. godine. Naime, tu piše da to biti religija u kojoj se svi ljudi slažu. I želi biti nova crkva i novi Jeruzalem. Od dobu Vedenjaka i Kvariusa i vremenima novih kultova. Kada u pitanju taj vodenjački, to jest hijerarhijsko-urotnički masonski sklad, pravda i jednakost, pokazali su slike iz Abu Ghaiba, Guantanama, afganistanske, iračke i sirijske poljane smrti, pariške, budipeštaške automobilske lomače, argentinska stapenda poživinčenih ljudi, dansko izrugivanje svetinjama druge religije, daruske aušvicizirane scene, afrička gladna umiruća djeca, arapski, evo i danas, ipak posljedica pseudoreligije u kojoj se svi ljudi slažu.
u kojoj se postiže ostvarenje svojega ja, iskorištavaju svoj potencijali, oslobađa svoja imaginacija, primjenjuje tehnika meditacije koja nema za cilj racionalno razmišljanje, već stvaranje praznine koju će tobože obgasjati božanska svjetlost. Nije li ovo posljedica psihoinženjeringa koji ljudima obećava neproblematično življenje, nudi život bez poteškoća i bez križa? Nije li ovo posljedica da Krista treba ubiti ili ga zamijeniti kako je to predlagao John Lennon, misleći pritom na sebe? Poslušajte ovo. Nije li se ovo posljedica činjeničnog stanja da danas u SAD-u, a u Europi je slično, 8% vjeruje u horoskope, 7% u kristale, 9% u tarot karte, 11% da je Bog stanje naše svijesti, a 3% da svaku osobu smatraju Bogom. To je danas stanje zapadne civilizacije. Konačno, nije li dokaz da je zavjera vodenjaka u punom zamahu i nije ona blaga zavjera i da je njezin uspjeh vidi na svakom području našeg osobnog i javnog života, koji se očituje u golemom porastu bezumna nasilja, serijskih ubojica, pljačkaških bandi, samoubojstva tinenđera, a u Hrvatskoj branitelja, nepogrešnih zakonima letargije kao posljedica dalekosežnih prožimanja. Nije li se ovo mračno što postalo dijelom našeg okoliša, opasnijim od zagađenja zraka koje udišemo ili terorizma i nuklearki kojima nas sustavno plaše? Da je doba vedenjaka sotonski projekat pomoću kojega masoni nastoje ostvariti promjenjivu sliku čovjeka, to je stručan naziv, što naprosto znači da više čovjek neće biti Božja slika, nego slika ovozemaljskih bogova, najbolje opisao Institut Tavistock, gdje je taj projekat i nastao. Zato, evo definicije New Age-a, onako kako to glasi u Tavistocku, instituciji za specijalno ratovanje pored Londona. Ona glasi da je doba vedenjaka sredstvo stvaranja nemira. Vrlo jasno. Dakle, sve se odvija po njima u 3 faze. Faza površnosti, faza fragmentacije, faza samoostarenja. Ovim 3 fazama sve nas testira se na stres velike skupine da bi nas proizvelo strah. U prvoj fazi, fazi površnosti, ljudi se ili narode napadaju nečim što ne mora uopće biti točno. Odnosno što je najteža inverzija nekog događaja i procesa, recimo kod nas Domovinski rat, da je zločinački kod. Stalnost krize, zato ima neprekidnu krizu, gledate svaki dan u Hrvatskoj. Ona se namjerno projektira po ovome planu da dođe do fragmentacije koja sustavno slama čvrstinu društvenog poretka ili razgrađuje vrednote od kojih, recimo kod nas, hrvatski narod drži do njih. I ovdje se mora napomenuti nešto da se mogu i oni pobijediti. Stalnost krize, dakle uvjet je fragmentacije. U trećoj, završno, ta ciljana skupina prelazi u samoostvarenje, bježi od krize ili kriznog stanja i traži utočište u lošoj prilagodbi, prikloniti se bilo kao. Idemo kraju. Društvo koje je izloženo promjenjivoj slici čovjeka, a to smo mi, jer kad upalite vaš televizor i okrenete bilo koji kanal, tada od 10 informacija koje primite, 9 je lažni, polulažni, 1 istina. Mi živimo u vremenima programiranom krizi vrednota, a čuli smo koje je to 4 vrednote. A u tome je procesu izražena zapadna civilizacija, već punih 50 godina. Samoostvarivanje, kako kaže John Coleman, očituje se u golemom porastu droge, sa šokantnim porastom umorstava, nerođene djece, otvorenom prihvaćanju homoseksualnosti i lezbejstva, čija prava svakog dana štiti sljedeći broj zakona. Evo on je u Hrvatsku, sad se raspravljao za ovog dana. To je projekat. Očituje se užasnoj pošasti side, koja pripremljuje gradove, u ptičjim i svinjskim gripama, evo i danas najnovije u Hong Kongu. U potpunom krahu obrazovnog sustava, zato se i vodi da ovaj sustav bude obrazovan. Njihovo je glavno uništiti sljedeće predmete: materinji jezik, povijest, matematiku i latinski.
u zapajujućem porastu razvoda brakova, u povećanom broju ubojstava zbog čega ostatak društva ostaje toliko šokiran da se jednostavno ne može pribrati. Takvo programirano stanje, upravljanje i nadziranom krizom, svoj ekstrem dostiže s golemim valom nasilja pornografije popraćeno na televizijskim ekranima, u sotonsko-serijskim ubojstvima, u nestanku tisuće djece koju u ulicama kradu bezveznjaci. Psihološki učinak projekta stvaranja nemira je čovjeka učiniti nemoćnim, uvjeriti nas u nemogućnost rješavanja krize, kako bi on od nje okrenuo glavu i kako bi u njegovom misanom, dakle našem čipu, konačno stvorilo uvjerenje zločin nije grijeh, već je probitačnost. Zar može biti sumnje da je ta metoda promjenjive slike čovjeka nastala u institutu Tavistock naprosto od sotonskog svijeta? Što zaključiti u vremenima ovih kultura? Ništa drugo, već da promotori urote vodenjaka, sukladno metodologijama koje je tako sustavno složio doktor Josip, osmišljeno u institutu Tavistock i njegove plenarne ispostave proizvode permanentnu, neprekidnu revoluciju po uzoru na Lava Trotskog, odnosno nadzirani i upravljani kaos, u kojem već operatora, zvali se oni novi religiozni pokreti ili nova glazbena stremljena, nastoje poništiti Krista kao jedinog spasitelja donositelja vode živi. S tim beskrupuloznim ljudima, koji kao masoni u organizacijskom smislu, kao gospodari kaosu djelatnom i kao seljene apokalipse u nagovještajnom smislu, može im se ponoviti samo ono što je zapisao evanđelist Luka, ali s malom, ili pak ne tako malom izmjenom, Oče oprosti im jer znaju što čine. A znaju što čine, samo nekoliko simbola na kraju. Što mislite koji je datum osnovan Haški sud? Amo? 25. svibnja 1993. Šta je 25. svibnja? Aha, a na koji rođendan? 101. Ima nekoliko brojka koje oni rade ovom prigodom samo za kraj. Glavna je njihova brojka 666 sotone. Biblijski. Iduća je 11. Zašto 11? Zato jer je to prekoračenje Božjih zakona ili 10 zapovjedi. Ona piramida masonska koja se nalazi ispred Gorana Lisinski i naučene sveučilišne knjižnice, osim nje, kao što vidite, masonska koja je inače podignuta protivzakonito, nalazi se stjegovi na kojima zastave se. Ima dva reda s jedne i s druge strane. Što mislite koliko ima svaka strana stjegova? 11. Iduća brojka je 101. Zato je radio 101 i sve drugo, i 101 Dalmatinac i tako sve to stalo. To su firmovi stupovi, ovo izvan nula. Zato mi je dolar onako napisan, zato je onako ima znak i euro. I još nešto za kraj. Kad je pao Vukovar? Koje mjesec? 11. Dobro. Kad je završio Prvi svjetski rat? 11. u 11 sati. Ove godine 100. obljetnica, vidjet ćete kako će ga proslaviti na soli. Kad je bilo iskrcavanje u Normandiji? 6.6. u 6 sati ujutro. Hoćete još? Mislim da je dovoljno za večeras. I zato o ovakvom ratu može se odgovoriti. Inače, odgovor nema linearno sustav, linearno ne možete, nego asimetriju. Najveći ratnik bio je Krist, asimetrični ratnik. On je došao kod svakog čovjeka i ponudio mu spasenje. A da se može pobijediti njih, pokazala je ovaj referendum Udruge za obitelj. Sve kako su se uzbunili. Zato jer je gospođa Markić i cijeli pokazali da se asimetrijom mogu pobijediti. I zato su oni ovako reagirali. Dakle, mogu se. Ali da je to točno, evo što je u vijeku tih masonerije napisao u svojoj encikliki Ljudski rod, Humanum Genus, Papa Lav 13. koji je osudio masoneriju 1804. godine. Na kraju te enciklike stoji:
Bog će milostivo i u dobar čas spasiti ljudski rod koji je okružen tolikim opasnostima. Hvala vam lijepo. Moje uđi snove, budi tu još večeri ove. Dođi i štiti me u noći, čuvaj me dok sklapam svoje oči. Odmori moje tijelo, ispuni dušu, ispuni srce cijelo. Dođi i s ljubavlju me gledaj, uvijek tu, nikome me ne